Aktualna situacija u gospodarstvu i katalog hrvatskih proizvoda Hrvatske gospodarske komore bile su teme video sastanka koji je prošlog petka organizirala predsjednica Županijske komore Pula Jasna Jaklin-Majetić u suradnji sa obnašateljem dužnosti župana Istarske županije Fabricijem Radinom i to sa istarskim gospodarstvenicima i gradonačelnicima istarskih gradova. Gospodarstvenici su razmijenili informacije o problematici poslovanja sa predstavnicima lokalne i regionalne samouprave, ističući pritom zadovoljstvo djelovanjem, podrškom i razumijevanjem istarskog stožera civilne zaštite u prevladavanju i olakšavanju poteškoća s kojima su gotovo svakodnevno suočeni gospodarstvenici. Time je ujedno iskazan zajednički stav kako su upravo sigurnost i zaštita zdravlja preduvjeti za nastavak i oživljavanje gospodarskih aktivnosti. Pritom, korištenje lokalnih resursa i proizvoda, posebice kroz javnu nabavu, može pomoći u postizanju konkurentnosti poslovanja. Predsjednica Županijske komore Jaklin Majetić predstavila je katalog hrvatskih proizvoda Hrvatske gospodarske komore kao alat za snažnije uključenje domaćih tvrtki u javnu nabavu, koji je izrađen kako bi se naručiteljima roba i usluga, a posebno investitorima i projektantima, predstavili proizvodi koji se stvaraju u Hrvatskoj. Na taj način moguće povećati udio hrvatskih proizvoda i usluga u sustavu javne nabave i povećati zastupljenost malih i srednjih poduzetnika, dok se naručiteljima u javnoj nabavi olakšava priprema natječajne dokumentacije, jer na jednom mjestu u katalogu mogu pronaći korisne informacije o domaćoj ponudi. Proizvodi i usluge u katalogu razvrstani su tri glavne kategorije: industrijski proizvodi, izgradnja te prehrambeni i poljoprivredni proizvodi koji se mogu dodatno selektirati prema područjima primjene, certifikatima i drugim kriterijima. Trenutno je u katalog uvršteno 3430 proizvoda, među kojima je i 170 proizvoda 30 istarskih tvrtki, a potrebno je uložiti dodatan napor kako bi kvalitetan domaći proizvod postao konkurentan i na domaćem tržištu, zaključila je Jaklin Majetić.